Što ako ti kažem da postoji tajna koju su najuspješniji ljudi svijeta poznavali desetljećima? Tajna koja nije zahtijevala godine discipline, nego samo 3 minute dnevno? Što ako ti kažem da je tvoja trenutna stvarnost samo odraz uma koji nije bio svjesno programiran? Uma koji radi protiv tebe umjesto za tebe? Napoleon Hill proveo je više od 20 godina proučavajući najuspješnije ljude svojeg vremena i otkrio nešto zapanjujuće. Svi oni su znali kako savjati stvarnost prema svojoj volji. I to počinjalo je s jednostavnom praksom koja nije trajala duže od 3 minute. Ova praksa nije bila magija, nije bila želja, nije bilo mišljenje o ljepšim danima dok sjedite i čekate da nebo otvori svoje blagoslove. Bila je to precizna tehnologija uma, metoda kojom je bio programiran da prepozna prilike gdje drugi vide prepreke, da stvori mogućnosti gdje drugi odustaju, da manifestira rezultate gdje drugi samo sanjaju. Većina ljudi provodi cijeli život živeći u automatskom načinu rada, dopuštajući da vanjski svijet oblikuje njihovu unutrašnju stvarnost, da ih okolnosti definiraju umjesto da oni definiraju okolnosti. Hill je to nazvao životom spavajući. Ljudi hodaju, razgovaraju, rade, ali nikada ne dožive pravu moć vlastitog uma jer nikada nisu naučili kako ga pravilno aktivirati. Oni su putnici na brodu koji nema kormilo, prepušteni valovima sudbine, žaleći se na vjetrove koji ih nose tamo gdje ne žele ići. Ali oni koji su otkrili ovu praksu od 3 minute znali su nešto što je većina nikada neće saznati. Da je stvarnost savitljiva, da nije fiksna, da je svaki dan nova prilika za reprogramiranje uma koji zatim reprogramira stvarnost. Ovi ljudi nisu bili sretniji ili pametniji od drugih, nisu rođeni s posebnim darom ili privilegijama koje drugi nemaju. Razlika je bila u tome što su svjesno, namjerno, s preciznom jasnoćom koristili 3 minute svakog dana da postave smjer vlastitog života. Zamislite da je vaš um kao radio prijemnik koji konstantno prima signale iz okoline, vijesti, mišljenja drugih ljudi, strahove, sumnje, ograničavajuća uvjerenja koja ste naslijedili od društva. Većina ljudi nikada ne promijeni kanal, nikada ne postavi frekvenciju na ono što zaista žele, nego samo apsorbira sve što im dolazi izvana. Hill je otkrio da najuspješniji ljudi nisu bili izuzetak od ovog pravila. I oni su primali iste signale, ali su znali kako svjesno promijeniti frekvenciju svojeg uma kroz specifičnu praksu koja je trajala samo 3 minute. U tom kratkom vremenskom razdoblju, oni su ulazili u stanje gdje se stvarnost počinjala savijati, gdje su se prilike počele pojavljivati, gdje su se ljudi, resursi i okolnosti automatski počeli poravnavati s njihovim željama. Ovo nije bila pozitivna vizualizacija u smislu kako je danas površno predočena. Nije bilo sjednjenje sa zatvorenim očima i nadanje da će se nešto dogoditi. Bila je to metodološka, precizna i moćna praksa koja je uključivala cijelo biće. Većina ljudi misli da je za promjenu života potrebno godine terapije, planine knjiga o samopomoći ili neki vanjski spasitelj koji će doći i riješiti sve njihove probleme. Hill je dokazao suprotno. Oni koji su primijenili ovu praksu od 3 minute vidjeli su promjene unutar dana, ne godina. Vidjeli su kako se vrata koja su bila zatvorena odjednom otvaraju, kako ljudi koji su ih prije ignorirali sada žele surađivati, kako novac koji se činio nedostižnim počinje dolaziti iz izvora koje nisu ni predvidjeli. Zašto? Jer su promijenili frekvenciju na kojoj su vibrirali. Promijenili su način na koji su percipirali stvarnost, što je promijenilo način na koji je stvarnost reagirala na njih. Kao kad promijenite kanal na radiju i odjednom čujete muziku umjesto šuma. Ništa se nije promijenilo u eteru, samo ste se vi uskladili s drugom frekvencijom. Ono što slijedi nije teorija, nije filozofija, nije nadahnuta priča koja će te ostaviti motiviranim 5 minuta, da bi zatim pao natrag u stare navike. Ono što ćeš otkriti je precizna mapa, korak po korak proces koji je Napoleon Hill identificirao kroz proučavanje stotina najuspješnijih ljudi na svijetu. Ljudi koji su počeli s ničim i izgradili carstva. Ljudi koji su se suočili s bankrotom i povratili bogatstvo. Ljudi koji su bili odbijeni stotinama puta prije nego što su stvorili nešto značajno. Svi oni su poznavali tajnu 3 minute. I sada ćeš je i ti saznati. Ali upozoravam te, kada jednom počneš primjenjivati ovu praksu,
Tvoja stvarnost počet će se mijenjati na načine koje možda nećeš odmah razumjeti. Biti će trenutaka kada ćeš misliti da je to slučajnost, da je to sreća, da je to koincidencija. Ali kako budeš nastavljao, shvatit ćeš istinu, da ništa od toga nije bilo slučajno. Sve je bio rezultat svjesnog programiranja uma kroz 3 najmoćnije minute tvoga dana. Napoleon Hill započeo je svoje putovanje s jednim jednostavnim pitanjem koje mu je postavio Andrew Carnegie, jedan od najbogatijih ljudi svojeg vremena. Zašto neki ljudi uspijevaju bez obzira na prepreke dok drugi propadaju čak i kada imaju sve resurse? Carnegie je znao da odgovor nije u obrazovanju, jer je vidio obrazovane ljude u siromaštvu. Odgovor nije bio u talentu, jer je vidio talentirane ljude koji nikada nisu realizirali svoj potencijal. Odgovor nije bio ni u sreći, jer je vidio ljude koji su doživjeli katastrofe, ipak se uzdigli. Odgovor je bio u nečem dubljem, nečem što se događalo unutar uma prije nego što se manifestiralo u vanjskoj stvarnosti. Hill je prihvatio izazov i proveo sljedećih 20 godina intervjuirajući preko 500 najuspješnijih ljudi Amerike, tražeći tu neuhvatljivu formulu koja ih je razlikovala od svih ostalih. Ono što je otkrio bilo je zapanjujuće u svojoj jednostavnosti, ali duboko u svojoj moći. Svaka osoba koju je intervjuirao dijelila je jedan zajednički ritual. Svaki dan su provodili kratko vrijeme u stanju intenzivne mentalne jasnoće gdje su precizno oblikovali svoju stvarnost prije nego što su stupili u dan. Ovo nije bilo meditiranje u tradicionalnom smislu, nije bilo molenje za blagoslove, nije bilo pasivno nadanje. Bilo je to aktivno, svjesno, namjerno programiranje uma s jasnoćom koja nije dopuštala dvoumljenje. Hill je shvatio da je poput vrta. Ako ga ne zasadiš namjerno sjemenom koje želiš, korov će rasti automatski. Većina ljudi dopušta da korov misli, strahova i sumnji raste divlje, a zatim se čude zašto njihov život izgleda kao pustoš. Ali ovi uspješni ljudi znali su da moraju svakodnevno, disciplinirano, saditi sjeme namjerne misli. Proces koji je Hill otkrio bio je osmišljen oko jedne ključne spoznaje. Ne razlikuje stvarno iskustvo od živopisno zamišljenog iskustva. Kada nešto intenzivno zamislite sa svim detaljima, kada angažirate emocije i osjetila, bilježi to kao stvarno iskustvo i počinje tražiti načine da to iskustvo manifestira u vanjskoj stvarnosti. Ovo nije bila teorija. Hill je vidio konkretne primjere. Thomas Edison je vizualizirao svoje izume prije nego što su postojali. Henry Ford je vidio liniju za sastavljanje u svom umu godinama prije nego što je izgradio prvu tvornicu. Theodore Roosevelt je zamišljao sebe kao snažnog i zdravog čovjeka dok je bio bolešljivo dijete i kroz tu konstantnu viziju transformirao je svoje tijelo. Ali ključ nije bio samo u vizualizaciji. Većina ljudi pokušava vizualizirati i nikada ne vide rezultate. Ključ je bio u specifičnom procesu koji je trajao točno 3 minute, ni više ni manje, ali u tim minutama događalo se nešto izvanredno. Zašto 3 minute? Hill je otkrio da je to optimalno vrijeme za da uđe u stanje fokusirane koncentracije, bez da zapadne u sanjarenje ili distrakciju. Kraće od toga, nema dovoljno vremena da se potpuno angažira. Duže od toga, počinje lutati i gubi oštru preciznost potrebnu za programiranje. U te 3 minute, pojedinac nije samo razmišljao o ciljevima, bio je u živom iskustvu cilja kao da je već ostvaren. Osjećao je emocije uspjeha, vidio je detalje okoline, čuo je zvukove, osjetio je osjećaj zadovoljstva i ispunjenja. Je bio potpuno uronjen u to iskustvo, bez dileme, bez pitanja da li je moguće. U tom trenutku, stvarnost je bila savitljiva jer je bio u stanju apsolutne vjere, stanju gdje nema prostora za sumnju. I u tom stanju, nešto se pokretalo u nevidljivom svijetu. Prilike su počinjale dolaziti, ljudi su počinjali doći, resursi su se počeli pojavljivati. Hill je nazvao ovu praksu autosugestijom, ali nije to bila obična afirmacija koju izgovarate bez osjećaja. Bio je to proces sažimanja svega što želite biti, imati i postići u 3 minute intenzivne, emocionalno nabijene, kristalno jasne vizije. Osoba bi sjedila u tihom prostoru, zatvorila oči i započela konstruirati iskustvo u svom umu s takvom preciznošću da bi mozak mislio da se to zaista događa.
Ako je cilj bilo bogatstvo, osoba nije samo mislila o novcu. Vidjela je bankovni izvod s određenom svotom, osjećala je papir u rukama, osjećala je olakšanje i slobodu financijske sigurnosti, čula je riječi bankara koji potvrđuje stanje računa. Ako je cilj bio uticajan posao, osoba je vidjela sebe kako vodi tim, čula je riječi podrške zaposlenika, osjetila je zadovoljstvo gledajući kako njihova vizija oživljava. Svaki detalj je bio živ, svaka emocija je bila stvarna. I nakon 3 minute, osoba je otvarala oči s osjećajem apsolutne sigurnosti da je to već na putu manifestacije. Ali ovdje je dolazio ključni element koji većina ljudi propušta. Nakon tih 3 minute, osoba nije nastavila sanjariti. Ustala je i djelovala kao da je ono što je vizualizirala već istina. Hill je rekao, vjera bez dijela je mrtva. Vizija bez akcije je samo fantazija. Ali akcija bez vizije je samo buđenje. Ovi uspješni ljudi su nakon 3 minute ulazili u svoj dan s nepoljuljivom sigurnošću da im stvarnost već radi u prilog. Gledali su na prepreke kao na privremene neugodnosti, ne kao na dokaze da nešto nije moguće. Kada bi netko rekao ne, čuli bi ne još. Kada bi se suočili s neuspjehom, vidjeli su lekciju koja ih vodi bliže cilju. Njihova vanjska stvarnost još nije odražavala njihovu unutrašnju viziju, ali oni su se ponašali kao da već jest. I ta je usklađenost između unutrašnjeg i vanjskog svijeta počela je privlačiti okolnosti koje su potvrdile njihovu vjeru. Hill je upozoravao da većina ljudi nikada neće iskusiti ovu moć jer neće biti dovoljno disciplinirana da prakticira 3 minute dnevno. Reći će da nemaju vremena, iako imaju vremena za satima gledati televiziju ili beskonačno scrollirati po društvenim mrežama. Reći će da to ne radi, iako nikada nisu pokušali dosljedno duže od nekoliko dana. Reći će da je to previše jednostavno da bi bilo istinito, iako su najveća otkrića u povijesti često bila najjednostavnija rješenja. Hill je znao da će samo manji broj ljudi zaista primijeniti ovu praksu, ali oni koji to učine transformirat će svoj život na načine koje drugi smatraju nemogućima. On je to vidio iznova i iznova. Ljudi koji su bili u dugovima postali su milijunaši. Ljudi koji su bili nepoznati postali su utjecajni lideri. Ljudi koji su bili bolesni postali su vitalni i snažni. Sve zato što su razumjeli jednu istinu. Stvarnost se savija prema onome tko zna kako upravljati vlastitim umom. Najveća prepreka koju ljudi imaju nije nedostatak mogućnosti, nije nedostatak vremena, nije čak ni nedostatak talenata ili resursa. Najveća prepreka je nesposobnost da drže jedan fokusiran, kristalno jasan cilj u umu bez dopuštanja da sumnja, strah ili mnijenja drugih ljudi uđu i kontaminiraju tu viziju. Hill je otkrio da je prosječan um bombardiran s hiljadama misli dnevno, većina njih nekontroliranih, većina njih negativnih, većina njih odjek tuđih mišljenja i uvjerenja. U tom kaotičnom okruženju, pokušaj stvaranja nečeg novog je poput pokušaja graditi kuću dok uragan ruši sve što postavite. Ali 3 minute dnevno, 3 minute apsolutne mentalne discipline, 3 minute gdje ne dopuštate nijednoj misli sem one koju ste svjesno odabrali, to je dovoljno da počnete graditi temelj nove stvarnosti. Napoleon Hill pričao je priču o jednom čovjeku koji je došao k njemu potpuno slomljen. Ovaj čovjek izgubio je posao, izgubio je dom, njegova obitelj ga je napustila i bio je na rubu predaje. Rekao je Hillu da je pokušao sve i da ništa ne radi. Hill ga je pitao samo jedno pitanje. Koliko minuta dnevno provodiš u apsolutnom fokusiranom stanju gdje vidiš svoju željenu stvarnost kao da je već ostvarena? Čovjek je priznao da nikada nije radio to disciplinirano. Hill mu je dao jedan zadatak, 3 minute svako jutro, prije nego što učiniš bilo što drugo, prije nego što provjeriš vijesti, prije nego što razmišljaš o problemima, sjedni i živi u viziji onoga što želiš kao da je već ostvareno. Ne moljakaj, ne nadaj se, ne sanjaraj, živi u tome s potpunom sigurnošću. Čovjek je pristao, iako skeptičan. Nakon 3 dana, ništa se nije promijenilo. Nakon tjedan dana, ništa očito nije bilo drugačije. Čovjek je bio spreman odustati, rekavši da je ovo gubljenje vremena. Ali Hill ga je nagovorio da nastavi samo još tjedan dana. 10. dana, nešto neočekivano se dogodilo.
Čovjek je bio u kafiću kada je čuo razgovor dvojice biznismena koji su spomenuli da traže nekog s njegovim vještinama za novi projekt. Normalno, on bi bio previše plah ili ponosan da pristupi strancima. Ali toga dana osjetio je neodoljivi impuls da uđe u razgovor. Predstavio se, razgovor je tekao prirodno i unutar sat vremena imao je ponudu za posao koja je bila bolja od svega što je ranije imao. Slučajnost. On je tako mislio u tom trenutku. Ali kako je nastavio praksu, slučajnosti su postale redovne. Ponovno se povezao sa starim prijateljem koji mu je pomogao pronaći stan. Primio je neželjeni ček od porezne uprave za novac koji mu je priredio bio dužan. Unutar 3 mjeseca njegov život je bio neprepoznatljiv. Ono što se dogodilo nije bilo čudo. Bilo je prirodna posljedica usklađivanja uma s jasnim ciljem. Hill je objasnio ovaj fenomen kroz ono što je nazvao infinite intelligence, svemirskom inteligencijom koja povezuje sve stvari. Kada vaš um vibrira na frekvenciji jasne, emotivno nabijene vizije, vi automatski počinjete privlačiti ljude, prilike i okolnosti koje su usklađene s tom frekvencijom. To nije mistika, to je zakon poput gravitacije. Kao što žica koja vibrira na određenoj frekvenciji rezonira s drugim žicama na istoj frekvenciji, tako i vaš um rezonira s prilikama, ljudima i resursima koji odgovaraju stanju vašeg uma. Većina ljudi vibrira na frekvenciji straha, sumnje i nedostatka i zato privlače još više razloga za strah, sumnju i nedostatak. Ali oni koji namjerno, kroz 3 minute fokusirane prakse, uspostave vibraciju obilja, mogućnosti i sigurnosti, počinju privlačiti manifestacije te vibracije. Hill je također upozoravao na jednu kritičnu istinu. Vi ne možete držati 2 suprotstavljene misli u umu istovremeno i očekivati pozitivan rezultat. Ne možete 3 minute vizualizirati uspjeh, a zatim provesti ostatak dana govoreći svima koliko je život težak, koliko je sve nesigurno, koliko ste nesretni. Te 3 minute moraju biti toliko snažne da inficiraju ostatak vašeg dana novom vjerom, novim očekivanjem, novim načinom percipiranja stvarnosti. Kada tokom dana naiđete na prepreku, umjesto da vidite dokaz da stvari ne rade, vidite privremeni test vaše odlučnosti. Kada neko kaže ne, umjesto da odustanete, znate da je to samo čišćenje puta prema pravoj prilici. Ovo nije poreći stvarnost. Ovo je razumijevanje da stvarnost kakvu doživljavate nije fiksna, nego fluidna i da vaša percepcija određuje kako će se ta fluidnost oblikovati. Mnogi ljudi misle da im nedostaje snaga volje ili disciplina da održe novu naviku. Ali Hill je otkrio da problem nije u nedostatku snage volje. Problem je u nedostatku dovoljno snažnog razloga. Kada imate razlog koji vam se čini važnijim od neugodnosti promjene, promjena postaje laka. 3 minute dnevno nisu pitanje discipline, koliko su pitanje prioriteta. Ako znate da te 3 minute mogu transformirati vašu financijsku stvarnost, vaše odnose, vaše zdravlje, vaš utjecaj u svijetu, zašto ne biste ih prioritizirali? Jedini razlog je što još uvijek ne vjerujete dovoljno snažno da će raditi. I tu leži paradoks. Ne možete vjerovati dok ne iskusite rezultate, ali ne možete iskusiti rezultate dok ne počnete vjerovati dovoljno da prakticujete dosljedno. Hill bi rekao, započni s klicom vjere, bilo koliko malom, i prakticuj kao da je istina. Rezultati će doći, možda ne odmah prepoznatljivi, ali doći će i tada će vjera postati znanje. Ključni element koji većina ljudi propušta je emocija. Hill je inzistirao da vizualizacija bez emocije je kao prazna ljuska. Ima oblik, ali nema života. Kada vizualizirate svoju željenu stvarnost, morate osjetiti emocije kao da je već ostvarena. Ako vizualizirate financijsko obilje, morate osjetiti olakšanje, slobodu, zahvalnost i uzbuđenje koji dolazi s financijskom sigurnošću. Ako vizualizirate uspješnu karijeru, morate osjetiti ponos, ispunjenje i zadovoljstvo dok vidite svoje vizije oživjeti. Te emocije nisu dodatak, one su gorivo koje pokreće manifestaciju. Emocije stvaraju energiju, a energija stvara akciju i akcija stvara rezultate. Bez emocije,
Vizualizacija je samo pasivno sanjarenje koje ne vodi nikamo. Sa emocijom postaje moćni magnetski da privlači sve što je potrebno za manifestaciju. Napoleon Hill govorio je često o konceptu mastermind grupe, grupi ljudi koji se okupljaju s zajedničkim ciljem i međusobno se podržavaju. Ali prije nego što možete biti dio takve grupe, morate stvoriti mastermind u vlastitom umu, harmoniju između vaših svjesnih želja i vašeg podsvjesnog uma koji zapravo upravlja većinom vaših postupaka. Većina ljudi živi u unutrašnjem ratu, svjesno žele uspjeh, ali podsvjesno vjeruju da nisu dovoljno dobri, da ne zaslužuju više, da je svijet nepravedno mjesto gdje malo ljudi uspijeva. Dok traje taj rat, nema napretka. Podsvijest uvijek pobjeđuje jer ona upravlja vašim automatskim reakcijama, navikama i percepcijama. Ali kroz 3 minute dnevne prakse, vi počinjete reprogramirati podsvjestu, usklađujući je sa vašim svjesnim željama. Razlog zašto ova praksa mora biti svakodnevna je jer podsvjestu uči kroz ponavljanje. Jednom ili 2 put nije dovoljno da nadjačate desetljeća programiranja koje ste naslijedili od roditelja, škole, medija i društva. Ali kada svaki dan 3 minute ulažete novu programu, novi operativni sistem, podsvjestu počinje prihvaćati to kao novu realnost. Hill je uspoređivao ovo s kopanjem kanala za vodu. Prva voda teče teško, ali kako nastavljate kopati isti kanal, voda teče sve lakše i lakše dok ne postane prirodan tok. Vaše misli su voda, a kanal je put koji stvarate kroz dosljedno ponavljanje željenih misli. S vremenom, pozitivne, produktivne, moćne misli postaju vaš automatski način razmišljanja, umjesto da morate svjesno birati protiv negativnosti. Hill je također naglašavao važnost jasnoće. Ne možete reći podsvijesti, želim biti uspješan, i očekivati konkretne rezultate. Uspjeh je previše apstraktan. Podsvijest funkcionira sa specifičnim slikama, brojevima, detaljima. Ako želite financijski uspjeh, morate znati tačan iznos. Ako želite određen posao, morate znati detalje tog posla. Što je vizija preciznija, to je podsvijest sposobnija da radi u pozadini tražeći načine da tu viziju realizira. To je kao uspoređivanje između reci GPS-u, odvedi me negdje lijepo nasuprot ovoj preciznoj adresi. Prvi zahtjev je previše nejasan da bi GPS mogao biti koristan. Drugi zahtjev daje preciznu mapu. Podsvijest je vaš unutrašnji GPS, ali vi morate unijeti tačnu adresu. Jedna od najjačih priča koju je Hill dokumentovao bila je priča Edwina Barnesa, čovjeka koji nije imao ništa osim gorljive želje da postane poslovni partner Thomasa Edisona. Barnes nije imao novac, kontakte, obrazovanje ili bilo kakvu očitu kvalifikaciju, ali imao je jednu stvar, kristalno jasnu viziju i neiništivu vjeru da će se ta vizija ostvariti. Kada je prvi put došao kod Edisona, Edison ga nije vidio kao partnera, vidio ga je kao još jednog oceanog čovjeka koji traži posao. Ali Barnes nije odustao. Radio je najjednostavnije poslove u Edisonovoj kompaniji, ali u svom umu, svaki dan 3 minute, živio je kao Edisonov partner. Video je sebe kako radi uz bok velikog izumitelja, osjetio je ponos te pozicije, čuo je razgovore koje će voditi. Prošle su godine, ali njegova vjera nije slabila. Jedan dan Edison je imao novi izum za koji niko u njegovom timu nije bio entuzijastičan. Svi su ga smatrali neprofitabilnim. Ali Barnes je vidio potencijal jer je njegova percepcija bila usklađena s vizijom koja je živjela u njegovom umu. Pristupio je Edisonu s planom kako prodati taj izum. I Edison, vidjevši nevjerovatnu vjeru i energiju u Barnesu, dao mu je priliku. Barnes nije samo uspio, stvorio je enorman profit za kompaniju. Edison ga je konačno vidio onakvim kakvim je Barnes sebe vidio sve to vrijeme, kao vrijednog partnera. Hill je rekao da je tajna Barnesovog uspjeha bila što se on nikada nije vidio kao običan zaposlenik, čak nikada je čistio podove. U svom umu bio je već partner, i ta unutrašnja stvarnost na kraju je postala vanjska stvarnost. Ova priča ilustrira moćnu istinu. Stvarnost koju vidite u svom umu jača je od stvarnosti koju vidite svojim očima.
pod uvjetom da u nju vjerujete bez rezerve i djelujete u skladu s tom vjerom. Većina ljudi dopušta vanjskoj stvarnosti da diktira što je moguće. Vide svoju trenutnu situaciju i zaključuju da je to sve što mogu biti. Ali Hill je dokazao suprotno. Vi niste proizvod vaših okolnosti osim ako to dopustite. Vi ste proizvod vlastitog uma. I ako preuzmete kontrolu nad svojim umom kroz discipliniranu praksu 3 minute dnevno, preuzimat ćete kontrolu nad svojom stvarnošću. Okolnosti su samo sirovine s kojima radite, ali vaš um određuje kakvo remek-djelo ćete izgraditi od tih sirovina. Ključno pitanje koje Hill često postavljao ljudima bilo je: da li vi posjedujete svoj um ili vaš um posjeduje vas? Većina ljudi nikada nije postavila to pitanje, pa živi na milost i nemilost onoga što um proizvede, većinu toga zasnovanog na starim programima i vanjskim utjecajima. Ali rijetki pojedinci shvaćaju da mogu postati gospodari vlastitog uma, svjesni arhitekti vlastitih misli. Ti ljudi ne dopuštaju da ih svako mišljenje drugih ljudi potrese, ne dopuštaju da ih svaka prepreka obeshrabri, ne dopuštaju da ih privremena neuspješnost uvjeri da odustanu. Oni imaju unutrašnji kompas koji je usklađen s njihovom vizijom i bez obzira koliko je vani olujno, unutra je stabilnost koja ih vodi prema cilju. Napoleon Hill govorio je o 6 duhova straha koji muče većinu ljudi i onemogućuju im da postignu ono što žele. Strah od siromaštva, strah od kritike, strah od loše zdravlja, strah od gubitka ljubavi, strah od starosti i strah od smrti. Svaki od ovih strahova je kao nevidljivi lanac koji vas drži vezanim za trenutnu stvarnost, sprečavajući vas da se pomaknete prema boljoj verziji života. Ali Hill je otkrio da ovi strahovi nemaju stvarnu moć. Oni postoje samo u umu i kao što su stvoreni u umu, mogu biti izbrisani iz uma. 3 minute dnevno, kada pravilno korištene, postaju proces čišćenja uma od ovih strahova i zamjena straha s vjerom. Vjera nije prazna nada. Vjera je duboko uvjerenje zasnovano na svjesnom programiranju uma, da prihvati kao istinu ono što još nije manifestovano u vanjskom svijetu. Većina ljudi nosi nesvjesni strah od siromaštva koji diktira njihove odluke. Odbijaju pokrenuti posao jer je previše rizično. Ostaju u poslu koji mrze jer je siguran. Štede svaku sitnicu živeći u nedostatku jer se boje da neće imati dovoljno. Ovaj strah nije zasnovan na stvarnosti. Većina ljudi koji ga osjećaju zapravo imaju dovoljno za preživljavanje. Zasnovan je na unutrašnjem programu koji govori nedostatak, opasnost, nesigurnost. Hill je naučavao da se ovaj strah može zamijeniti vizijom obilja. 3 minute dnevno. Vidite sebe kako živite u financijskoj slobodi. Ne fokusirajte se na nedostatak koji trenutno imate. Fokusirajte se na obilje koje želite. Osjetite kako imati više nego dovoljno, kako je biti velikodušan, kako je živjeti bez konstantnog briga oko novca. Ta dosljedna praksa počinje erodirati strah i zamjenjivati ga očekivanjem obilja. Strah od kritike je možda najuptilniji, ali najštetniji od svih strahova, jer sprečava ljude da pokušaju bilo što neobično ili ambiciozno. Oni razmišljaju: što će ljudi reći? Što ako me ismiju? Što ako podbacim i svi vide? I tako ostanu u zoni komfora, nikada ne rizikuju, nikada ne rastući, polako umirući iznutra dok pretvaraju da su zadovoljni. Hill je bio jasan: ako dopustite mišljenju drugih ljudi da upravlja vašim životom, živjet ćete njihov život, ne svoj. Većina ljudi koji vas kritiziraju i onako ne čine ništa značajno vlastitim životima, pa zašto biste njihovo mišljenje vrednovali više od vlastitog? Kroz 3 minute dnevno vidite sebe kako žatej samopouzdani, kako žatej nepokolebljivi u svojoj viziji bez obzira što drugi kažu. Osjetite slobodu življenja prema vlastitim standardima. Kada to postane vaša unutrašnja stvarnost, vanjska kritika gubi moć nad vama. Strah od loše zdravlja, strah od gubitka ljubavi, strah od starosti. Sve su to strahovi zasnovani na projekcijama uma o budućnosti koja možda nikada neće doći. Ali čak i dok možda nikada ne dođu, ti strahovi otrovaju sadašnjost, uzimajući radost, energiju i mogućnost potpuno živjeti sada. Hill je naučavao da um može biti korišten ili za stvaranje budućnosti iz straha,
ili za stvaranje budućnosti iz vjere. Nije moguće raditi oboje istovremeno. Svaki dan kada otvorite oči, imate izbor. Hoćete li provesti 3 minute programirajući s vizijom zdravlja, ljubavi, vitalnosti i mogućnosti, ili ćete dopustiti umu da automatski reprodukuje stare programe straha i nedostatka? Većina ljudi nikada ne napravi taj izbor svjesno, pa živi u zadanim podešavanjima programiranim od strane drugih. Hill je često citirao priču o čovjeku koji je bio paraliziran strahom od bankrota. Ovaj čovjek imao je posao koji je dobro plaćao, ali živio je u konstantnom strahu da će izgubiti sve. Taj strah ga je učinio mizantropom. Nije mogao uživati u ičemu jer je uvijek očekivao katastrofu. Njegove navike su postale štetne. Počeo je piti da utopi strah, što je dovelo do lošeg rada, što je dovelo do upravo onog ishoda koji se bojao, otpuštanja. Hill je rekao da je čovjek manifestovao tačno ono čega se bojao jer je njegov bio tako intenzivno fokusiran na taj strah, da je počeo privlačiti okolnosti koje su to potvrdile. Kada se ljudi boje nečega dovoljno intenzivno, oni nesvjesno počinju donositi odluke koje vode prema tome čega se boje. To nije zato što je strah proročan, to je zato što strah diktira percepciju i akciju na načine koji stvaraju samo ispunjavajuće proročanstvo. Ali priča nije završila tu. Čovjek je naišao na Hillovo učenje i odlučio pokušati. Svako jutro 3 minute vidio je sebe kako je financijski siguran, kako ima posao koji voli, kako je prispokojen i sretan. Prvi put ovo je radilo mehanički, bez uvjerenja. Ali Hill mu je rekao da nastavi bez obzira kako se osjeća. Nakon nekoliko tjedana, nešto se promijenilo. Čovjek je počeo primjećivati prilike koje je prije propuštao. Prijatelj mu je spomenuo otvaranje u kompaniji za koju nije znao. Otišao je na intervju bez velikog očekivanja, ali s novom energijom koja je zračila iz njega jer je njegov počeo nositi drukčiju vibraciju. Dobio je posao i bio je bolji od prethodnog. Ali važnije, oslobodio se straha koji ga je mučio. Shvatio je da strah nije bio zasnovan na stvarnosti, nego na projekciji uma, i da kada promijeni projekciju, mijenja stvarnost. Hill je upozoravao da su svi ovi strahovi međusobno povezani i da se hrane jedni drugima. Strah od siromaštva dovodi do straha od kritike jer mislite da vas ljudi osuđuju zbog vašeg financijskog stanja. Strah od gubitka ljubavi dovodi do straha od loše zdravlja jer mislite da ako niste zdravi, niko vas neće voljeti. Strahovi tvore mrežu koja vam drži zarobljen. Ali 3 minute dnevno, fokusirano na jasnu viziju onoga što želite umjesto onoga čega se bojite, počinju rasplitati tu mrežu, jednu nit po jednu nit, dok konačno ne stojite slobodni, sposobni da se krećete prema onome što zaista želite biti i imati. Napoleon Hill otkrio je da najuspješniji ljudi koje je proučavao nisu bili ljudi bez problema. Bili su ljudi koji su imali probleme kao i svi drugi, ali su imali različit odnos prema problemima. Dok prosječan čovjek vidi problem i osjeća se poraženo, uspješan čovjek vidi problem kao zagonetku koja mora biti riješena, kao vježbu koja ga čini jačim. Ova razlika u percepciji nije bila slučajna, bila je rezultat svjesnog treninga uma. 3 minute dnevno programiranja uma s vizijom željene stvarnosti stvara mentalni filtr, kroz koji gledate na svijet. Taj filtr određuje da li ćete vidjeti prepreku kao dokaz da nešto nije moguće ili kao privremenu neugodnost na putu prema cilju koji je već ostvaren u vašem umu. Većina ljudi dopušta da vanjski događaji diktiraju njihovo unutrašnje stanje. Kada se nešto loše dogodi, osjećaju se loše. Kada se nešto dobro dogodi, osjećaju se dobro. Oni su poput brodova bez kormila, vođeni valovima sreće i nesreće. Ali Hill je naučavao da to nije nužno. Vi možete imati unutrašnje stanje koje je nezavisno od vanjskih okolnosti. Stanje koje je zasnovano na vjeri u vašu viziju bez obzira što se trenutno događa oko vas. Ovo ne znači da ignorirate stvarnost ili da pretvarate da problemi ne postoje. Znači da imate dublju stvarnost unutar sebe. Stvarnost vaše vizije koja je toliko živa da vanjske okolnosti ne mogu je uništiti. Kao sjeme zakopano u zemlji koje ne sumnja hoće li postati drvo.
Ono jednostavno raste prema svjetlu bez obzira koliko duboko je zakopano. Hill je pričao o Henry Fordu kao klasičnom primjeru nekoga koji je imao tu kvalitetu. Ford je želio stvoriti motor s 8 cilindara u jednom bloku, nešto što inženjeri tog vremena smatrali nemogućim. Rekli su mu da se ne može napraviti. Ford je rekao, pa pravite dok ne bude moguće. Proveli su mjesece pokušavajući i Pallasu ništa nije radilo. Inženjeri su došli natrag Fordu i rekli da su pokušali sve i da jednostavno nije moguće. Ford ih je poslao natrag s istom porukom. Nastavite dok ne nađete način. Prošlo je skoro godinu dana frustracije, neuspjeha, mrtvih krajevima. Ali Ford nikada nije dopustio da ga vanjski neuspjesi promijene njegovu unutrašnju viziju. On je vidio motor u svom umu, znao je da je moguće, i ta unutrašnja sigurnost je na kraju dovela do proboja. Inženjeri su našli način i Ford je stvorio jedan od najrevolucionarnijih automobile svojeg vremena. Što je bilo drugačije kod Forda? Nije bio pametniji od svojih inženjera. Nije znao tehnički više o motorima od njih. Ali imao je nešto što oni nisu. Nepoljuljivu vjeru u viziju koja je živjela u njegovom umu. Ta vjera nije bila slijepa nada. Bila je rezultat svakodnevne mentalne discipline, gdje je Ford ulazio u stanje potpune sigurnosti, da je ono što želi postići već ostvareno u nevidljivom svijetu i da je samo pitanje vremena kada će se manifestovati u vidljivom svijetu. Njegova vanjska upornost bila je odraz unutrašnje sigurnosti. Većina ljudi odustaje nakon nekoliko pokušaja jer nemaju tu unutrašnju sidro. Nemaju praksu koja svakodnevno obnavlja njihovu vjeru i drži viziju živom bez obzira na vanjske okolnosti. Hill je naglašavao da 3 minute nisu magična formula koja čini da stvari padaju s neba. 3 minute su proces koji programira vaš um da vidi mogućnosti umjesto ograničenja, da traži rješenja umjesto da se fokusira na probleme, da nastavi kada bi većina odustala. Kada vaš um vibrira na toj frekvenciji, vi automatski donosite druge odluke. Nastavljate jedno pokušaj više kada bi drugi otišli kući. Pristupate osobi za kontakt kada bi drugi bili previše plahi. Ulažete u priliku kada bi drugi bili previše oprezni. Te malene razlike u akciji, ponavljane svakodnevno, vode do ogromnih razlika u rezultatima tokom vremena. Ali te akcije ne dolaze iz discipline ili snage volje. Dolaze prirodno kada je vaš um programiran s jasnom vizijom i vjerom da je ta vizija neizbježna. Hill je također govorio o fenomenu sinhroiciteta, naizgled slučajnih događaja koji vode prema vašem cilju. Kada ste u usklađenju između svesnog uma i podsvijesti, između vizije i vjere, počinjete primjećivati da se događaju stvari koje ne možete objasniti pukom srećom. Srećete pravu osobu u pravo vreme. Dobijate poziv koji nije očekivan. Nalete na informaciju koja je tačno ono što vam je bilo potrebno. Skeptici će reći da je to slučajnost. Vjernici će reći da je to providnost. Hill bi rekao da je to prirodna posljedica usklađenosti. Kada je vaš um jasno fokusiran, vi postajete magnet za ljude, prilike i informacije koje su usklađene s vašom vizijom. Pažnja koju usmjeravate kroz 3 minute dnevno postavlja filter kroz koji vaš um počinje selektovati iz okina informacija koje vas bombarduju svakodnevno, zadržavajući samo one koje su relevantne za vašu viziju. Ključna lekcija ovog bloka je da stvarnost nije fiksna. Ono što je danas nije moralo biti ono što je sutra. Ono što se čini nemogućim danas može postati stvarnost sutra. Ali za tu transformaciju potrebna je jedna stvar. Um koji odbija da prihvati trenutno stanje kao konačno stanje. Um koji kroz dnevnu praksu stvara unutrašnju stvarnost toliko moćnu da vanjska stvarnost nema izbor, nego početi se transformisati da se uskladi s njom. To nije pozitivno razmišljanje. To je nauka uma koja je testirana i dokazana kroz hiljade uspješnih života. Napoleon Hill proučavao je mnoge industrijaliste, izumitelje i lidere, ali jedna lekcija se ponavljala kroz sve priče. Odluka. Ne planiranje, ne nadanje, ne čekanje savršenog trenutka. Odluka. Hill je rekao da je svaki veliki uspjeh počeo s odlukom toliko jasnom da nije ostavljalo prostora za povlačenje.
Edwin Barnes odlučio je da će biti Edisonov partner. Andrew Carnegie odlučio je da će postati najbogatiji čovjek Amerike. Thomas Edison odlučio je da će stvoriti svetiljku koja radi. Ove odluke nisu bile privremene želje ili vejg namjere. Bile su nepovratne obveze koje su oblikovale svaki sljedeći korak njihovog života. Hill je otkrio da 3 minute dnevno služe kao dnevno obnavljanje te odluke. Kao dnevno potvrđivanje obveze prema viziji bez obzira što se događa oko vas. Većina ljudi nikada ne donosi pravu odluku. Oni donose privremene odluke koje lako odustaju kada dođe do prve prepreke. Reci će, pokušat ću izgubiti težinu, pokušat ću pokrenuti posao, pokušat ću promijeniti karijeru. Ali pokušaj nije odluka. Pokušaj ostavlja vrata otvorena za povlačenje. Pokušaj je obloženo klađenje. Prava odluka ne poznaje alternativu. Kada zaista odlučite, vaš počinje mobilizovati sve svoje resurse prema cilju jer više nema pitanje hoće li, nego samo kako i kada. Hill je govorio da u trenutku prave odluke, cijeli kozmos se počinje poredati da podrži tu odluku jer ste vi poslali jasan signal u univerzum o tome što želite. Ne mističkim načinom, već praktičnim. Vaša pažnja, vaša energija, vaše akcije sve se automatski usmjeravaju prema onome za što ste odlučili. 3 minute dnevno su vreme kada obnovite tu odluku. Jer u toku dana naići ćete na sumnje, strahove, mišljenja drugih ljudi koji će pokušati pokolebati vas. Ako nemate dnevni ritual koji vas vraća u stanje apsolutne sigurnosti, ti vanjski utjecaji polako će erodirati vašu odluku. Ali kada svako jutro uđete u te 3 minute i živite u viziji ostvarene odluke, kada vidite cilj kao već postignut, kada osjetite emocije uspjeha, vi jačate tu odluku, činite je neprobojnom za sumnje i strahove. To je kao svakodnevno zalijevanje biljke. Bez toga, biljka će uvenuti. Sa tim, biljka ne samo što preživi nego cvijeta. Hill je dokumentovao da ljudi koji su postigli nešto značajno imali su trenutak u svom životu kada su rekli dosta. Ne živim više ovako. Taj trenutak nije bio emocionalna eksplozija koja se istrošila kroz nekoliko dana. Bio je tihi, čvrsti moment odluke koji je postao nepomičan kamen oko kojeg je cijeli njihov život počeo da se reorganizuje. Nakon što su napravili tu odluku, sve što nije bilo u skladu s tom odlukom počelo je otpadati iz njihovog života. Loši odnosi, loše navike, posao koji nije bio usklađen, ljudi koji su ih vukli dolje. Nije da su morali silom eliminirati te stvari. One su jednostavno prirodno otpale jer njihov životni tok sada je išao u drugom pravcu. Ali Hill je također upozoravao na opasnost javnog objavljivanja vaših odluka pre nego što su se učvrstile u vašem umu. Rekao je, čuvajte svoje odluke, a dilajte samo rezultate. Razlog je jednostavan. Većina ljudi će pokušati obeshrabriti vas. Ne zato što su loše namjere, već zato što vaša odluka da živite drugačije podiže nelagodno ogledalo pred njih, pokazujući im da i oni bi mogli živjeti drugačije, ali biraju da ne čine. Kada podelite svoju odluku sa skepticima, oni će vas bombardirati razlozima zašto to neće raditi, primjerima ljudi koji su pokušali i propali, opasnostima koje vrebaju. Ako vaša odluka još nije dovoljno učvršćena, ti vanjski komentari mogu je poljuljati. Ali ako svake jutro 3 minute živite u stanju gdje je odluka već ostvarena, kada konstantno osnažujete tu unutrašnju realnost, vanjski komentari postaju samo šum koji ne može dopreti do vas. Možda najmoćniji aspekt odluke je da ona eliminiše mogućnosti, i eliminacija mogućnosti često dovodi do proboja. Dok imate plan B, vaš je podeljen, dio pažnje ide ka planu a dio ka osiguranju da imate plan B ako plan A ne uspe. Taj podeljeni fokus redukuje vašu moć. Ali kada odlučite bez rezerve, kada spalite mostove iza sebe i kažete nema povratka, sva vaša mentalna energija, kreativnost i odlučnost koncentriše se na jedan cilj. U tom stanju, vi počinjete vidjeti mogućnosti koje niste vidjeli pre, rješenja koja nisu bila očigledna, načine da prevladate prepreke koje su se činile nemoguće. To nije zato što su se te mogućnosti odjednom pojavile. Bile su tu sve vreme, ali vaš ih nije mogao vidjeti dok je bio podeljen između opcija.
Hill je pričao priču o muškarcu koji je godinama pokušavao pokrenuti posao dok je zadržavao siguran posao. Svaki put kada bi njegov posao počeo zahtevati više vremena i energije, on bi se povukao natrag u bezbednost redovnog posla. Prošlo je 10 godina pokušavanja i ništa se nije pokrenulo. Konačno, nakon što je prisustvovao jednom od Hillovih govora o snazi odluke, on je otišao kući i dao otkaz svom poslu. Prijatelji su ga smatrali ludim. Porodica je bila zabrinuta, ali on je znao da dok ima mrežu sigurnosti, nikada neće dao 100%. 6 mjeseci kasnije, njegov posao je bio profitabilan, ne zato što je odjednom postao pametniji ili da je tržište se promenilo, već zato što je njegova odluka bila konačno potpuna. Sva njegova mentalna energija sada je bila fokusirana na uspjeh biznisa jer nije bilo alternative. U tom stanju potpune obaveze, on je radio stvari koje nije radio pre, ostajao do kasno, pristupao klijentima koje pre nije imao hrabrosti kontaktirati, učio veštine koje je odlagao, sve zato što sada nije bilo izbora osim da uspe. Napoleon Hill često je govorio o konceptu sex transmutation, sposobnosti preusmjeravanja kreativne energije u produktivne poduhvate. Ali šira lekcija bila je da svi imamo ogromnu količinu mentalne i emotivne energije, ali većina ljudi rasipa tu energiju na bespotrebne stvari, brige, drame, zabave koje ne vode nikuda, odnosi koji su toksični, navike koje sabotiraju. 3 minute dnevno služe kao fokusirana leća koja koncentrira svu tu raštrkanu energiju u jednu tačku, vašu viziju. Kao što sunčeve zrake koje prolaze kroz lupu mogu zapaliti papir, tako i vaša mentalna energija, kada je fokusirana, može zapaliti stvarnost i transformisati je prema vašoj volji. Većina ljudi ne shvaća koliko snage rasipa na brige. Hill je rekao da je prosječan čovjek više zabrinut nego što je bilo potrebno 90% vremena i da se 90% onoga čega se brinu nikada ne dešava. Briga je kao plaćanje kamate na dug koji možda nikada nećete imati. To je neproduktivna upotreba ogromne mentalne energije. Kada svakodnevno prakticujete 3 minute fokusirane vizije, vi trenirate um da prestane brinuti i počne kreirati. Umjesto da vaš radi u pozadini stvarajući scenarije katastrofe, on počinje raditi u pozadini stvarajući scenarije uspjeha. Umjesto da tražite probleme koji bi se mogli dogoditi, tražite prilike koje se mogu materializovati. To nije poricanje stvarnosti, to je svjesno upravljanje vašom mentalnom energijom. Hill je također upozoravao na opasnost truda, ne nedostatka truda, već neusmjerenog truda. Mnogi ljudi rade naporno svaki dan, ali na stvarima koje ih ne vode prema njihovim ciljevima. Oni su zapeti u poslu koji mrze, u odnosima koji ih iscrpljuju, u rutinama koje samo ponavljaju jučerašnji dan bez progresa prema sutra. Trud bez pravca je kao voziti automobil brzinom, ali bez destinacije. Trošite gorivo, trošite vreme, ali ne stižete nikuda značajnom. 3 minute dnevno uspostavljaju pravac. Oni su kao postavljanje GPS-a prije nego počnete vožnju. Kada imate jasan pravac, onda svaki napor koji uložite vodi vas bliže cilju umjesto da se kreće u krug. Jedan od najdubljih uvida koje je Hill ponudio bio je razlika između napora i rezultata. Većina ljudi fokusiraju se na napor. Radim naporno, trudim se, pokušavam. Ali napor ne garantuje rezultate. Možete kopati rupu sijajo dan na pogrešnom mestu i nikada neće pronaći vodu. Rezultati dolaze kada je napor usmjeren pravilnim pravcem sa jasnocem cilja. 3 minute dnevno nisu napor. 3 minute su jasnoća. Oni stvaraju mentalni seblan koji zatim vodi vaše napore u pravcu gdje će proizvesti rezultate. Umjesto da radite teško na 100 stvari, radite fokusirano na nekoliko stvari koje su usklađene sa vizijom i vidite veće rezultate sa manje stresa. Hill je dokumentovao priču industrijaliste koji je bio na ivici bankrota. Ovaj čovjek radio je 18 sati dnevno pokušavajući spasiti kompaniju, ali što više je radio, situacija je postajala gora. Došao je k Hillu iscrpljen, obeshrabren, bez ideja. Hill mu je postavio jednostavno pitanje.
Kada je posljednji put proveo vreme jasno vidjeti šta zaista želite umjesto da se boriti protiv onoga što ne želite? Čovjek je priznao da mezecima nije zaustavio da razmisli o viziji. Bio je samo reagirao na jednu krizu za drugom. Hill mu je dao instrukcije. Svako jutro 3 minute. Pre nego počneš rješavati probleme, vidi kompaniju onakvom kakvu želiš da bude. Vidi solventnu kompaniju, srećne zaposlene, zadovoljne klijente. Čovjek je bio skeptičan, ali nije imao ništa izgubiti. Nakon nedelju dana, počeo je primjećivati promjene. Nije da su problemi nestali, ali on je počeo vidjeti rješenja koja ranije nije video. Pristupao je situacijama sa različitom energijom, što je uticalo na način reagovanja ljudi oko njega. Unutar mezak dana, dobio je neočekivanu ponudu od druge kompanije za partnerstvo, koje je rešilo većinu njegovih financijskih problema. Da li je to bila slučajnost? Možda. Ali Hill bi rekao da je to bila posljedica promjene njegove vibracije. Kada je prestao da vibrira na frekvenciji panike i očajanja i počeo vibrirati na frekvenciji jasnoći i sigurnosti, privukao je prilike koje su bile usklađene s tom novom frekvencijom. Napor nije promenjen. On je i dalje radio duge sate. Ali pravac i kvalitet tog napora su se transformisali, jer se transformisala njegov mentalni seblan kroz 3 minute dnevnog fokusa. Ključna poruka ovog bloka je da energija prati pažnju. Gde god usmerite vašu pažnju, tamo će teći vaša energija, a gde teče energija, tu će nastati manifestacija. Većina ljudi ima pažnju raspijaršenu na hiljade stvari istovremeno, pa njihova energija je razblažena do te mir da ne proizvodi značajne rezultate ni u jednom području. Ali kada kroz 3 minute dnevno koncentrišete pažnju na jednu jasnu viziju, vi koncentrišete svoju energiju poput lasera. I ta koncentrisana energija ima moć da preseca kroz prepreke koje su se činile nesavladljive. Napoleon Hill govorio je često o mastermind principu, ideji da kada 2 ili više umova rade u harmoniji prema zajedničkom cilju, oni stvaraju treći, nevidljivi koji je moćniji od zbira individualnih umova. Ali prije nego što možete biti dio efektivne mastermind grupe, morate stvoriti unutrašnji mastermind, harmoniju između svih dijelova vašeg sopstvenog uma. Većina ljudi ima unutrašnji konflikt. Dio njih želi uspjeh, ali drugi dio se boji promjene. Dio želi rizik, ali drugi dio želi sigurnost. Dio želi rasti, ali drugi dio želi ostati u poznatom. Taj unutrašnji konflikt sabotira sve napore. 3 minute dnevno su proces stvaranja unutrašnje harmonije, gdje svi dijelovi vašeg uma postaju usklađeni sa jednom vizijom. Kada Hill intervjuisao je najuspješnije ljude, primijetio je da oni govore o svojim ciljevima sa sigurnošću koja nije arogantna, ali je nepokolebljiva. Oni ne kažu nadam se, pokušat ću, vidjet ćemo. Oni kažu hoću, jesam, bit će. Ovaj jezik nije samo semantika, odražava duboku unutrašnju stanje gdje nema pitanja, nema sumnje, samo sigurnost. Ali ta sigurnost nije bila prirodno rođena. Većina njih naučili su je kroz proces sličan onome što Hill naučavao. Svakodnevno su ulazili u stanje gdje su vidjeli cilj kao već ostvaren, osjetili emocije tog ostvarenja, živjeli u toj stvarnosti toliko živopisno da je njihova podsvijest počela prihvatati to kao istinu. Kada podsvijest prihvati nešto kao istinu, prestaje se boriti protiv toga i počinje raditi ka tome automatski. Jedna od najvećih zabuna koju ljudi imaju je misliti da vizualizacija znači samo vidjeti slike u glavi. Hill je bio jasan. Vizualizacija mora uključivati sve čule i duboke emocije da bi bila efektivna. Kada vizualizirate financijsku slobodu, ne vidite samo brojeve na računu. Osjetite papir novčanice u rukama, čujete zvuk potvrde transakcije, osjetite miris nove kože u automobilu koji ste kupili, osjetite toplinu sunca na koži dok ste na odmoru koji ste mogli priuštiti i najvažnije, osjetite duboku emociju zahvalnosti, sigurnosti i mira koji dolazi sa financijskom slobodom. Što je iskustvo življe i multisensorno, to je jači uticaj na podsvijest. Hill je također upozoravao na fenomen početnog entuzijazma koji brzo blijedi. Mnogi ljudi čuju za praksu poput 3 minute dnevno. Uzbuđeni su prvu nedelju,
Rade to revnosno, ali nakon 2 nedelje kada ne vide dramatične promjene, odustaju. Hill bi rekao da je to normalno jer su očekivanja netačna. Transformacija ne dešava se preko noći. Prvo što se transformiše je vaš unutrašnji svijet, način kako razmišljate, osjećate, percipišete. Ta unutrašnja transformacija zatim postepeno počinje reflektovati se u vanjskom svijetu kroz prilike, susrete, okolnosti koje se čine slučajnim, ali nisu. Ali morate pratiti praksu dovoljno dugo da vidite te rezultate. Hill je govorio o minimum 30 dana dosljedne prakse prije nego očekujete vidljive promjene, ali preporučivao je ništa kraće od 3 mjeseca da bi praksa postala duboko ukorenjena. Pričao je o jednoj ženi koja je prakticirala 3 minute dnevno tražeći određen posao. Nakon mjesec dana ništa se nije promijenilo. Nakon 2 mjeseca još uvijek ništa. Bila je spremna odustati, osjećajući se kao da je to gubljenje vremena. Ali Hill ju je podsjetio, ne znaš šta se dešava iza scene. Tvoj radi u načinima koje ne vidiš. Nastavi. 3. mezak. Ona slučajno čula je razgovor u kafiću o kompaniji koja traži nekoga sa njenim veštinama. Pristupila je. Razgovor je tekao prirodno i dobila je posao. Kasnije se pokazalo da je osoba koja ju je zaposlila imala rezervacije o njoj na papiru, ali tokom intervjua osjećala je takvu pozitivnu energiju i sigurnost od nje da je odlučila zanemariti rezervacije. Žena je shvatila da 3 mjeseca prakse promenila je njenu unutrašnju frekvenciju na način koji je bio nevidljiv njoj, ali očigledan drugima. Hill govorio je o akumuliranoj energiji. Svaki dan kada prakticujete 3 minute, vi dodajete energiju viziji. Možda prvi dan osjećate samo 5% uvjerenja, ali ako nastavite, sljedeći dan možda je 6%, zatim 7%. Energija se akumulira, ne linearno nego eksponencijalno. Dolazi do tačke prekretnice gdje akumulirana energija postiže kritičnu masu i odjednom vidite prolom. Prilike počinju dolaziti, ljudi se počinju pojavljivati, okolnosti se počinju poravnavati. Ali morate dostići tu kritičnu masu, što znači da morate nastaviti čak i kada se ništa ne čini da se dešava. Većina ljudi odustaje tačno prije nego bi postigli kritičnu masu, baš kao što osoba koja kopa za vodom odustaje 1 metar prije nego što bi pogodio vodeni izvor. Konačno, Hill je bio jasan da 3 minute nisu zamena za akciju. Ne možete samo vizualizirati i sjediti čekajući da se stvari dogode magično. 3 minute postavljaju unutrašnji seblan, a zatim morate delovati u skladu sa tim sablonom. Ali razlika je u tome što akcije više nisu iz očajanja ili naporne, postaju nadahnute akcije. Osjetite impuls kontaktirati određenu osobu. Delujete na taj impuls. Vidite priliku koja se pojavljuje. Uhvatite je. Vaš koji je sada programiran vizijom počinje vas voditi ka akcijama koje su usklađene sa manifestacijom te vizije. Akcija plus unutrašnja jasnoća jednako rezultati. Samo akcija bez unutrašnje jasnoće jednako frustracija i iscrpljenost. Samo unutrašnja jasnoća bez akcije jednako fantazija. Potrebna su oba. Napoleon Hill dokumentovao je da svaka velika postignuće prošla je kroz period koji je nazvao Valley of Despair, dolina očajanja. To je period kada ste već uložili značajan napor, ali rezultati još nisu vidljivi, kada je iskušenje odustati najjače, kada svaka logika govori da nema smisla nastaviti. On je rekao da većina ljudi odustaje tačno u ovoj dolini, nikada ne znajući da su bili samo 1 korak daleko od proboja. 3 minute dnevno služe kao svjetionik u toj dolini, svjetlost koja vas stalno podsjeća na viziju kada sve oko vas izgleda mračno. Bez te dnevne prakse, lako je izgubiti vjeru kada ulazite u dolinu. Sa njom održavate vezu sa vizijom što vas drži u pokretu naprijed, čak i kada ne vidite neposredne rezultate. Hill je pripovjedao priču o čovjeku koji je kopao za zlatom. Ovaj čovjek uložio je sve svoje uštede u opremu, iskopao je tunele, radio je 3 godine napornog rada. Našao je nešto zlata, ali nedovoljno da opravda ulaganje. Nakon 3 godine, potpuno obeshrabren,
Prodao je zemlju i opremu za djelić onoga što je uložio i otišao. Osoba koja je kupila zemlju zaposlila je geologa, koji mu je rekao da nastavi kopati samo još 3 stope u istom pravcu. Kupac je poslušao i 3 stope kasnije našao je jedan od najbogatijih zlatnih rudnika u toj regiji. Originalni kopač odustao je 3 stope pre zlata. Hill je koristio ovu priču da ilustruje da većina ljudi odustaje tačno prije nego postižu ono što su tražili. Ali kako znate kada ste blizu? Hill je rekao da ne znate. I to je upravo poenta. Ne možete znati koliko ste blizu do odustajanje, nikada nije opcija. Morate biti posvećeni viziji bez obzira koliko dugo traje. Tu dolazi moć 3 minute. Oni nisu taktika za brze rezultate. Oni su održiva praksa za cijeli život. Kada prakticujete 3 minute svaki dan, vi niste fokusirani na vremenske okvire. Vi ste fokusirani na održavanje vibracije, održavanje vjere, održavanje jasnoće. I u tom stanju vi nastavljate delati, nastavljate pokušavati, nastavljate rasti i neizbježno rezultati dolaze. Možda ne točno kako ste zamislili, možda ne tačno kada ste očekivali, ali dolaze na način koji je često bolji nego što ste zamislili. Hill je također govorio o konceptu transmutation of defeat into victory, transformacija poraza u pobjedu. Svaki uspješan čovjek kojega je proučavao doživeo je velike poraze, često više puta. Edison je podbacio 1000 puta prije nego je stvorio radnu sjalicu. Ford je bankrotirao svoje prve 2 kompanije prije nego Ford Motor Company uspjela je. Hill sam je doživeo propast biznisa i financijski ruin prije nego je napisao Think and Grow Rich. Razlika između onih koji konačno uspeju i onih koji trajno propanu nije da su jedni izbjegli poraz. Razlika je u tome kako su reagovali na poraz. Uspešni su vidjeli poraz kao lekciju, kao redirekciju, kao informaciju o tome što ne radi da bi mogli prilagoditi pristup. Neuspešni su vidjeli poraz kao dokaz njihove nesposobnosti, kao razlog za odustajanje. 3 minute dnevno treniraju um da vidi prepreke i poraze kroz lens vaše vizije. Kada ste duboko povezani sa vizijom kroz dnevnu praksu, poraz ne poništava viziju, samo informiše putanju ka njoj. Je li pristup koji ste pokušali nije radio? To vam govori da pokušate različit pristup, ne da odustanete od cilja. Da li vam je neko rekao ne? To znači da tražite drugu osobu, ne da zaključite da niko ne želi ono što nudite. Ovaj reframing nije poricanje realnosti. To je sofisticirano razumijevanje da je realnost mnogo veća i fleksibilnija nego što izgleda u trenutku poraza. Hill je upozorio da tokom doline očajanja vaš će vas bombardovati sa sve razloge zašto trebate odustati. Razlozi će biti logični, uvjerljivi, čak će se činiti mudrim. Ljudima će reći da ste bili hrabri što ste pokušali, ali sada je vrijeme da budete realni. Ali Hill bi rekao, realnost onih koji nikada nisu postigli ništa značajno nije realnost koju želite prihvatiti. Njihova realnost je realnost mediokriteteta, realnost življenja unutar granica onoga što je lako i sigurno. Vaša realnost, koja je formirana kroz 3 minute dnevne prakse, je realnost mogućnosti, potencijala i neizbježne manifestacije vizije kojoj ste posvećeni. Najvažnija vještina tokom ove faze je persistence, ustrajnost. Hill je posvetio cijelo poglavlje ustrajnosti u svojoj knjizi, jer je shvatio da je to kvaliteta koja razdvaja one koji uspiju od onih koji ne uspiju. Ali ustrajnost ne znači samo tvrdoglavo nastavljanje istog pristupa koji ne radi. To znači održavanje fokusa na cilju dok ste fleksibilni u metodi. Održavate viziju živom kroz 3 minute dnevno, što daje emocionalnu i mentalnu snagu da nastavite, dok istovremeno prilagođavate i učite iz iskustva. Kombinacija nepokolebljive vizije i fleksibilne taktike je formula koja na kraju probija svaku prepreku. Nakon što je Napoleon Hill proveo više od 2 decenije proučavajući najuspješnije ljude, došao je do zaključka koji je sažeo u jednoj rečenici: što god može zamisliti i povjerovati, može postići. Ali ključne riječi ovdje su zamisliti i povjerovati. Većina ljudi može zamisliti ono što žele,
ali ne vjeruju dovoljno duboko da će to postići. I većina ljudi tvrdi da vjeruju, ali njihova mašta je vaga i nedosljedna. 3 minute dnevno su most između mašte i vjere. Oni su proces gdje se mašta učvršćuje kroz ponavljanje i emocionalno ulaganje, dok ne postane nepokolebljiva vjera. Kada imate jasnu maštu nahranjenu dnevnom praksom i duboku vjeru izgradicenu kroz dosljednost, nema cilj koji je van vašeg domašaja. Hill je često citirao biblijsku rečenicu: po vašoj vjeri neka vam bude. Ne po vašem obrazovanju, ne po vašim vezama, ne po vašoj sreći, nego po vašoj vjeri. Vjera nije religiozni koncept u Hillovom učenju. To je mentalno stanje koje se može kultivirati. Kada imate vjeru u svoju viziju, vi idejate drugačije. Hodite drugačije. Govorite drugačije. Nosite energiju sigurnosti koja privlači prilike i ljude. Ljudi osjete tu energiju, čak i ako ne mogu da je definišu, i žele biti dio onoga što radite jer instinktivno osjećaju da će biti uspješno. Ali ta energija nije nešto sa čim se rađate. To je nešto što gradite kroz svakodnevnu praksu 3 minute gdje programirate sa vizijom i osjetilno bogatom iskustvom te vizije ostvarene. Jedna od najdubljih lekcija koje je Hill ponudio bila je razlika između želje i odluke. Želja je pasivna. Želim biti bogat. Želim biti uspešan. Želim biti zdrav. Odluka je aktivna. Ja hoću biti bogat. Ja hoću biti uspešan. Ja hoću biti zdrav. I uradit ću sve što je potrebno da to postignem. Želja nada se da bi moglo biti. Odluka zna da hoće biti. 3 minute dnevno transformišu želju u odluku jer u tim minutama vi ne želite. Vi živite u ostvarenoj stvarnosti. Razlika je suptilna, ali duboka. Želja vas drži u stanju manjkavosti. Nemam, ali bih voleo. Odluka vas stavlja u stanje vlasništva. Već jesam, samo još nije manifestovano u vanjskom svijetu. Hill je naučavao da je vaša spoljašnja stvarnost uvek odjek vaše unutrašnje stvarnosti sa odloženim efektom. Ono što mislite i verujete danas će se manifestovati u vašim okolnostima za 6 mjeseci, godinu, 5 godina. Većina ljudi ne vidi tu vezu jer je odložena. Oni misle negativno danas i očekuju pozitivne rezultate sutra. Onda kada pozitivni rezultati ne dolaze, kažu da pozitivno razmišljanje ne radi. Ali oni ne razumeju da njihovi današnji rezultati nisu proizvod njihovog današnjeg razmišljanja. Oni su proizvod razmišljanja od prije 6 mjeseci ili godinu. Ako danas započnete 3 minute dnevnog programiranja uma sa jasnom vizijom, možda nećete vidjeti dramatične promjene sutra, ali za 6 mjeseci vaša stvarnost će početi izgledati drugačije, a za godinu bit će neprepoznatljiva. Hill je pričao priču o mladom čovjeku koji ga je pitao: koliko dugo moram pratiti ovu praksu prije nego vidim rezultate? Hill je odgovorio pitanjem: koliko dugo planirate živjeti? Čovjek je bio zbunjen. Hill je objasnio: ovo nije kratkoročna taktika da dobijete brze rezultate. Ovo je način života. Ako planirate živjeti još 30 godina, planirajte praktikovati 3 minute svaki dan tih 30 godina. Rezultati će dolaziti mnogo prije kraja 30 godina, ali praksa ne prestaje kada dobijete rezultate. Ona nastavlja jer vas drži usklađenim, jer vas drži rastućim, jer vas drži povezanim sa vizijom koja evoluira kako vi evolvirate. Uspešni ljudi koje sam proučavao nisu prestali praktikovati ove principe nakon što su postigli uspeh. Nastavili su praktikovati i zbog toga su nastavili rasti i postizati još veće stvari. Konačno, Hill je upozoravao na jednu istinu koja je često neprijatna. Vi ste tačno gdje ste zbog odluka koje ste do sada doneli i razmišljanja koje ste do sada gajili. Ne zbog spoljašnjih okolnosti, ne zbog drugih ljudi, ne zbog nesreće. Možda su spoljašnje okolnosti doprinele, ali vaš odgovor na te okolnosti odredio je gdje ste sada. Ovo nije krivnja ili osuđivanje. Ovo je osnaživanje. Ako ste vi odgovorni za gdje ste, onda ste vi također moćni da promijenite gdje idete. Prihvatanje potpune odgovornosti za vašu stvarnost je prvi korak ka preuzmanju potpune moći da je transformišete. 3 minute dnevno su alat koji vam omogućava da svesno, namerno,
Disciplinovano preuzmete tu moć i usmerite je ka stvarnosti koju želite živjeti. Hill bi završio sa ovim. Svaki veliki put počinje sa prvim korakom, ali taj prvi korak mora biti učinjen sa sigurnošću da će svaki sljedeći korak dovesti bliže cilju. 3 minute nisu cilj. Oni su prvi korak, koji ponavljate svaki dan, stvarajući putanju koja vas neizbežno vodi ka manifestaciji vaše vizije. Počnite sutra ujutro. 3 minute. Jedna jasna vizija. Duboka emocija. Nepokolebljiva vera. I posmatrajte kako vaša stvarnost počinje savijati se u vašu korist. Tako smo stigli do kraja ovog putovanja kroz učenje koje je Napoleon Hill otkrio proučavajući najuspješnije ljude svijeta. Ali ovo nije kraj. Ovo je početak. Sve što si čuo su samo riječi na papiru, dok ne postanu praksa u tvom životu. Hill je proučavao stotine ljudi, dokumentovao je njihove metode, otkrio je principe, ali nijedan od njih nije postigao uspjeh samo čitajući ili slušajući. Postigli su uspjeh življenjem principa, primjenjujući ih svakodnevno, održavajući vjeru čak i kada okolnosti nisu odražavale tu vjeru. Sad je red na tebi. Ono što učiniš sa ovim znanjem u sljedeća 3 minute tvog sutra odredit će da li ovo ostaje samo još jedan inspirativni sadržaj koji si čuo ili postaje prekretnica koja razdvaja tvoj život na prije i poslije. Razumiješ li dubinu onoga što ti je upravo otkriveno? To nije bila motivacijska priča da te učini sretnim na 5 minuta. Ovo je bio nacrt, mapa koja je testirana i dokazana kroz hiljade života. Ljudi koji su počeli gdje si možda ti sada ili čak lošije i transformisali svoju stvarnost ne magijom, ne srećom, ne povlasticama, već svjesnim, disciplinovanim programiranjem uma kroz preciznu praksu koja je trajala samo 3 minute dnevno. Ti isti principi koje su oni koristili dostupni su tebi danas, ovog trenutka. Pitanje nije da li rade, pitanje je da li ćeš ih ti primjenjivati sa dovoljno dosljednosti i vjere da doživiš rezultate. Mnogi će čuti ovo i zaboraviti do sutra. Neki će pokušati par dana i odustati. Ali možda si ti onaj rijedak pojedinac koji razumije da je ovo mogućnost da konačno zaista preumeš kontrolu nad vlastitom sudbinom. Napoleon Hill posvetio je 20 godina svog života ovom radu ne zato što je volio istraživanje, već zato što je znao da unutar ovih principa leži moć koja može promijeniti civilizaciju ako dovoljno ljudi odluči primijeniti ih. Svaki čovjek ili žena koji se uzdigne iz siromaštva u obilje, iz nepoznatosti u utjecaj, iz očaja u nadu ne samo da transformiše vlastiti život, šalje talase kroz svijet, inspirirajući druge, stvarajući prilike za druge, podižući kolektivnu svijest o tome što je moguće. Kada ti transformišeš vlastiti život kroz ove principe, nisi samo promijenio svoj račun u banci ili svoj status, promijenio si stvarnost za sve koji te posmatraju i koji će biti inspirirani tvojim putovanjem. Ovo nikada nije bilo samo o tebi. Bilo je o tome što postižeš kada postaneš živa demonstracija ovih principa. Možda u ovom trenutku osjetiš sumnju. Možda dio tebe kaže, to možda radi za njih, ali moja situacija je drugačija. Imam obaveze koje oni nisu imali. Imam prepreke koje oni nisu susreli. Imam razloge zašto to neće raditi za mene. I Hill bi ti rekao, svako koji je ikada postigao nešto značajno, imao je razloge zašto ne bi mogao. Razlika nije bila u odsustvu prepreka. Razlika je bila u odluci da prepreke postanu stepenice umjesto zidova. Tvoje okolnosti su jedinstvene. Da, ali principi rada uma su univerzalni. Bilo da si u Hrvatskoj, Americi ili na drugom kraju svijeta, bilo da si mlad ili star, obrazovan ili neobrazovan, tvoj funkcioniše po istim zakonima. I kada uskladiš taj sa jasnom vizijom i nepokolebljivom vjerom kroz 3 minute dnevne prakse, isti zakoni će raditi u tvoju korist kao što su radili za Edisona, Forda, Carnegija i hiljade drugih. Prije nego kreneš, želim ti ostaviti jednu misao koja neka odjekuje u tebi danima koji dolaze. Najveća tragedija nije da pokušaš i propaneš. Najveća tragedija je da nikada ne pokušaš jer si dozvolio strahu, sumnji ili mišljenjima drugih da te ubijede da nije vrijedno. Sati, dani,
Godine će proći bilo da se odlučiš djelovati ili ne. Pitanje je, kako želiš da ti prođu? Radiš li želiš gledati natrag za godinu i vidjeti osobu koja je ostala ista, u istim okolnostima, s istim frustracijama, ili želiš vidjeti osobu koja je rasla, koja je se transformisala, koja je počela manifestirati viziju koju je gajila svakodnevno u tim 3 minute? Izbor nije između lakog puta i teškog puta. Izbor je između života koji svjesno kreiraš i života koji se jednostavno događa tebi. Oboje zahtijeva vrijeme. Oboje uključuje izazove. Ali samo jedan vodi ka ispunjenju koje tražiš. Ako je ova poruka odjeknula u tebi, ako osjetiš da je ovo bio poziv, a ne slučajan susret, učini sljedeće. Ostavi like na ovom videu ne kao pasivna gesta, već kao svečano obećanje sebi da ćeš početi. Podijeli ga sa nekim koji također treba čuti ovo, jer kada dijelaš moćnu poruku, jačaš svoju obavezu prema njoj. Napiši komentar, makar kratko, dijeleći šta si osjetio ili naučio. Pisanje učvršćuje znanje. I pretplati se na ovaj kanal, jer ovo nije jedina poruka koju trebaš čuti. Hillova učenja su duboka i višeslojna. I svaki sadržaj ovdje dizajniran je da te vodi dublje u razumijevanje i primjenu ovih principa koji mogu promijeniti sve. Mi smo zajednica ljudi koji odbijaju živjeti posrednim životom, koji razumiju da je veličina moguća za one koji su voljni disciplinovati svoj um i vjerovati u viziju koja još nije vidljiva. Pridruži nam se na ovom putovanju. Počni sutra sa 3 minute. I dozvoli da tvoja stvarnost počne savijati se u tvoju korist. Vidimo se u sljedećem videu, gdje ćemo ići još dublje u transformaciju uma i manifestaciju stvarnosti. Do tada, prakticuj, vjeruj, djeluj.